Pozdrav Milana, zovem se Nenad i veteran sam Domovinskog rata. Odgovor na tvoje pitanje je kratak. Neće biti smanjivanja stečenih prava po članku 6a, ali svakako ćemo se zalagati da čitav mirovinski sustav učinimo pravednijim. Vjerujemo da nas podržavaš u tome kako nije fair da jedni koji su radili 40 godina jedva danas žive od svoje mirovine, a drugi s istim radnim stažom, sa sličnim zahtjevnim radnim mjestom imaju nekoliko puta veću mirovinu.